Suzana Kačić-Bartulović, nastavnica u Splitskoj ekonomskoj školi, čeka hoće li biti sankcionirana jer je predložila da vukovarska djeca posjete Split. Vodstvo njezine škole kaže zamjera joj što je javno istupilo ime škole bez prijašnjeg odobrenja. Ne bojim se nikakvih sankcija jer ako koja god da sankcija dođe ja ću je časno nositi, jer čini mi se da u današnjim vremenima je čast imati sankciju koja je posljedica pozitivne inicijative. Kontaktirali smo ravnateljicu Splitske škole, no nije odgovarala na naše pozive i poruke. Prema riječima Kačić-Bartulović, nije prvi put da ista ravnateljica prijavljuje nastavnike zbog neovlaštenog istupanja u medijima, a sindikat Preporod traži izmjene etičkog kodeksa. Moj stav i stav svih nas koji radimo u školi da su ravnatelji prvi među jednakima, a da su prvi prvenstveno po tome što su odgovorni za pozitivno radno okruženje. Ne može nijedna reforma obrazovanja uspjeti ukoliko nije motiviran nastavnik. Iz sindikata Preporod poručuju kako nastavnici žele istupati u javnosti, ali zbog straha od ovakvih i sličnih prijava isto ne čine. Željko Stipić pozvao je ministricu obrazovanja Divjak da se osobno založi za nastavnicu. Da se s jedne strane ne samo povuče ova prijava, nego da se nađe načina kako bi se, dakle, oni koji su odgovorni za podnošenje ove prijave ispričali kolegici Kačić-Bartulović. Iz ministarstva je za sad stigao samo šturi odgovor. Zatražili smo očitovanje škole kako bismo imali potpunu informaciju. A putovanje vukovarske djece u Split, za koje je županija Splitsko-dalmatinska pristala financirati prijevoz, odgođeno je za iduću godinu. Mirna Brekalo, N1, Zagreb.